Pozdrav svima i dobro došli u novi video. Danas ćemo prokomentirati što burzu čeka ovih dana. Prije nego što krenemo, lajkajte video, pretplatite se na kanal, pokažite mi na taj način da vam se sviđa sadržaj kojeg objavljujem i pridružite nam se u Discord chatu u kojem pričamo o vašim i mojim ulaganjima, analizama individualnih dionica, ekonomiji, burzi i sličnom. Pa ako vas zanima, imate link u opisu videa gdje možete saznati više o chatu. Uz chat je pristup našoj zajednici gdje se družimo, dobivate i pristup alatima kao što su Fastgraphs, Seeking Alpha i ponovo Morningstar Premium. Isto tako, posjećamo da iskoristite priliku koja vam se nudi, ukoliko već niste, registrirajte se na Interactive Broker s pomoću linka koji je u opisu videa i dobit ćete besplatne dionice u vrijednosti do $1000, naravno ovisno o visini vašeg ulaganja u prvoj godini. Prvo da malo pogledamo što se događa s burzom. Vidimo da su već duže vremena u uzlaznom trendu, a rastu najviše pridonose dionice iz tehnološkog sektora koje najbrže rastu. Najveći dio tih dionica na neki način vezan je uz AI, ali ima i drugih dionica koje su zasluženo konačno krenule rasti, iako kad usporedite graf Nasdaqa i pojedinih drugih dionica, vidjet ćete da se Nasdaq poprilično bolje oporavio i to prvenstveno zato što većinu Nasdaqa, dakle top 10 dionica, čine upravo te dionice koje su najviše rasle, pa imamo privid da je sve jako naraslo, iako to nije slučaj. Međutim, svakako ne možemo ignorirati činjenicu da je u ovoj godini Nasdaq narastao preko 30%. Ovo je po meni definitivno signal da je ono najgore prošlo, jer zaista imamo jednu po jednu brigu koje lagano nestaju i postaju prošlost. Inflacija ide dolje, tržište rada i dalje snažno, debt ceiling je riješen i imamo novu tehnologiju koja ima potencijal da bude prekretnica u 21. stoljeću. Što se tiče ovog tjedna na rasporedu, imamo događaje na makroekonomskoj sceni koje će uvelike utjecati na daljnje raspoloženje na burzi. U utorak imamo CPI, odnosno izvještaj o inflaciji, a u srijedu odluku Feda za koliko će podići kamate, odnosno hoće li ih uopće podići, kao i PPI, odnosno Producer Price Index, gdje ćemo vidjeti kako se kreću proizvođačke veleprodajne cijene. Kada je riječ o inflaciji, to jest kretanju maloprodajnih cijena, vidimo da je stopa rasta inflacije poprilično pala. Ne vidimo deflaciju i mislim da ju nećemo vidjeti, ali bitno je da postoji trend opadanja rasta cijena. Prije godinu dana imali smo inflaciju oko 9%, a sada se predviđa da će rast inflacije biti 4,1%. Dakle, ne samo dosta niže od toga, nego i dosta niže nego što je bilo prošli mjesec kad smo bili na 4,9%. Korak po korak i stvarno se približavamo magičnom broju od 2% na koliko Fed cilja. Usko vezano uz inflaciju bit će odluka Feda o tome hoće li po prvi put nakon jako dugo vremena stati s podizanjem kamata. Raspoloženje na burzi je takvo da se smatra da će tako zaista i biti. Jedan od razloga je to što vidimo da se godišnja inflacija smanjuje i trenutno je čak niža od kamatne stope. To je jedan paradoks i ne bi baš imalo smisla da se kamate još više povećaju, recimo na 5,5%, a da inflacija bude 4%. Uz sve to znamo da pretjerani rast kamata može uzrokovati dodatne probleme u financijskom, odnosno bankovnom sektoru, a čuli smo Jeroma Powella, čelnika Feda, da upravo iz tog razloga možda više nema potrebe za daljnjim podizanjem kamata. Nadam se da će tako zaista i biti. Kad pogledamo futurese koji predviđaju vjerojatnost visine kamata, vidimo da je vjerojatnost od 75% da do podizanja kamata uopće neće doći, a samo 25% da će kamate biti povećane za dodatnih 0,25%. Nešto manje investitora vjeruje da će kamate ostati iste nego prije mjesec dana kada je vjerojatnost bila 85%, ali i dalje vidimo da je puno sigurnije to da nećemo vidjeti još jedan hike. Na ovoj slici možete vidjeti PPI indeks, ali s podacima o porastu ili padu cijena u odnosu na prošli mjesec tekuće godine. I vidite da su proizvođačke cijene već duže vremena poprilično mirne, čak smo imali i mjesece s padom cijena, odnosno s deflacijom u odnosu na prethodni mjesec. Problem su cijene koje plaća krajnji potrošač. Ovdje vidite da svaki mjesec imamo blagu puzajuću inflaciju, iako proizvođačke cijene rastu manje ili čak i padaju. Iz toga vam je jasno da se tržište koje djeluje u pozadini, a tu mislim recimo na sirovine, materijale, energente itd. smirilo, zbog čega su se smirile i proizvođačke cijene, ali da cijene, ajmo reći u maloprodaji,
koje vi kao kupac vidite i plaćate i dalje blago rastu. Na temelju tih podataka jasno je ko je trenutni krivac za nastavak inflacije. Cijene se dižu i provjerava se gdje je granica. Imali smo čak izvještaj iz Hrvatske narodne banke za hrvatsko tržište, ali primjenjivo je to i šire, da je veliki udio u inflaciji zauzeo profit. Dakle, ne podižu se cijene samo zato da se pokriju povećani troškovi, već i da se povrh toga dodatno povećaju marže i ostvari veći profit. Najjednostavniji način borbe protiv toga je da se određeni proizvodi ne kupuju i da se tako smanji potražnja. Ali sve dok ljudi kukaju, ali i dalje kupuju, cijene ne mogu ići dolje. Ekonomija je poprilično jednostavna. Osim makroekonomskih događaja, u ovom tjednu nema nekih pretjerano zanimljivih objava kvartalnih rezultata, ali ajde, vrijedi spomenuti primjerice Lennar koji je u građevinskom sektoru u srijedu, i u četvrtak Kroger, jedan od lanaca američkih supermarketa, kao i Adobe od kojeg ćemo čuti kakav će biti utjecaj AI-a na njih i što su novo pripremili kako bi se prilagodili promjenama. Dakle, kao što vidite, na burzu će u ovom tjednu najviše utjecati makroekonomske vijesti. Pratit ćemo naravno sve i nadati se najboljem. Prije nego što završim video, još vas jednom pozivam da zapratite Instagram financije i samo financije. I to bi bilo sve od mene za danas. Nadam se da sam dao korisne informacije o tržištu. Svakako ostavite u komentarima svoje mišljenje, lajkajte video, pretplatite se na kanal i pridružite nam se u chatu. Hvala vam i vidimo se u idućem videu.